Katarina Zrinska, hrvatska majka i domoljubka. Kada govorimo o povijesti hrvatskoga naroda, uz velika imena banova i ratnika stoji i jedno žensko ime, puno dostojanstva i hrabrosti, Katarina Zrinska. Rođena u slavnoj obitelji Frankopana, a udajom povezana s još slavnijim Zrinskima, Katarina je živjela u vremenu kada je Hrvatska bila pritisnuta između Osmanlija i Habsburške monarhije. Bila je obrazovana, govorila više jezika, pisala pjesme i molitve. Njezin putni tovaruš ostao je kao prvo hrvatsko književno djelo koje je napisala žena. Ali Katarina nije ostala zapamćena samo po knjigama. Bila je supruga bana Petra Zrinskog, vođe Zrinsko-frankopanske urote. Ta urota nije bila čin izdaje, nego vapaj da se čuje hrvatski glas i sačuva narod od propasti. Petar Zrinski i Fran Krsto Frankopan digli su se protiv bečke samovolje, a Katarina je bila uz njih, vjerna, odana, domoljubna. Sudbina je bila okrutna. Petar i Fran Krsto pogubljeni su 1671. u bečkom Novom Mjestu. Njihove su glave pale pod mačem, a Katarina je ostala bez muža, bez brata, bez doma. Djeca su joj odvedena iz Hrvatske, a ona sama zatočena u samostanu u Grazu, gdje je 2 godine kasnije umrla. No, iako je njezin život završio u tuzi, njezina žrtva nije bila uzaludna. Katarina Zrinska ostala je simbol vjernosti domovini, simbol majke koja pati, ali ne izdaje. U njezinom liku narod je stoljećima vidio snagu hrvatske žene, žene koja brani dom i narod jednako snažno kao i ratnik na bojištu. Danas, kada se prisjećamo Katarine Zrinske, sjećamo se više od povijesne osobe. Sjećamo se simbola. Ona nas uči da ljubav prema domovini nije samo u borbi oružjem, nego i u vjernosti, dostojanstvu, ustrajnosti i žrtvi. Neka nam Katarina bude uzor. Neka nas podsjeti da Hrvatska živi onoliko koliko je mi nosimo u srcu, koliko je volimo i koliko smo spremni čuvati njezino ime. Katarina Zrinska, žena, pjesnikinja, mučenica i domoljub, majka domovine.